u osnovnim školama. Predsjednik Macron to je obećao još u predizbornoj kampanji, a njegovi protivnici kažu kako je riječ o političkom oglasu i posebnom zakonu koji neće ništa promijeniti. Osnovna škola bez mobitela. Bilo je to predizborno obećanje predsjednika Emanuela Macrona, a parlament je prihvatio zabranu baš na vrijeme da se može uvesti od nove školske godine u ruinu. Zapravo je djeci od 6 do 15 godina zabranjena upotreba bilo kojeg uređaja koji se može mrežno povezati, znači i tableta. Iznimka je ako se upotrebljavaju u pedagoške svrhe, a o tome će svaka školska ustanova donijeti interni pravilnik. Zakon se odnosi i na izvanškolske aktivnosti poput sporta, Ministar obrazovanja kaže, to je mjera detoksikacije i borba protiv ometenosti i zlostavljanja. Učenici danas više ne igraju nogomet na školskim igralištima. Umjesto toga više vole gledati u svoje mobitele. To stvara problem u učenju. S pedagoškog stajališta to zabrinjava. Pristeše zabrane kažu da upotreba pametnih telefona kod djece i mladih povećava internetsko zlostavljanje, olakšava pristup pornografiji i podkopava sposobnost društvene interakcije. Mobitel ima oko 90% francuske djece stare 12 ili više godina. Ova francuska inicijativa pokrenula je raspravu i u drugim zemljama. Velika Britanija i Irska razmišljaju o sličnim mjerama. U Hrvatskoj još ne...